Veliki pozdrav svima, dragi ljudi. Ja sam Anita Frajman, vaša doktorica sreće. I evo nas u jednom videu koji vas treba namotivirati za život izvan zone komfora, na jedan vrlo neobičan način kojima će se mnogima činiti onako doista neobičan i čudan, ali provjereno znam ja, a i mnogi drugi koji su probali, da je taj način izuzetno učinkovit. Prakticiraju ga već mnoga plemena, a to je da svaki dan živite sa život imajući zapravo smrt na umu. To znači da ukoliko se svaki dan sjetite nekoliko puta dnevno da ćete jednom umrijeti, bilo to sutra, bilo to preksutra, bilo to za 10 ili za 100 godina, nebitno, jedan dan doći će taj dan kada završava naše putovanje ovdje na zemlji u ovom životu. S obzirom da taj dan dolazi kako god i da mi ne možemo na to utjecati, mudro je u međuvremenu život iskoristiti u njegovom maksimumu. To svi naravno znamo u teoriji i toga se često sjetimo u trenucima kada nam umre netko tko nam je blizak ili tko nam je drag. Često čujemo ljude na sprovodima, a možda i sami to mislimo, kako je život kratak, život je tako prolazan, treba živjeti svaki dan kao da nam je posljednji, treba biti u sada, treba iskoristiti ovaj trenutak, a ne se brinuti oko sitnice i oko problema. Međutim, život nas vuče nevjerojatnom brzinom, posebice u moderno doba, i mi vrlo brzo zaboravimo na te stvari koje smo sami sebi obećali, a to je živjeti u sada i živjeti punim plućima. Upravo to konstantno prisjećanje na smrt mnogima se možda čini kao neko morbidno promišljanje, ali psiholozi danas potvrđuju da to zapravo nije morbidno, nego može biti izrazito motivirajuće za naše živote. Dakle, poanta je neki ljudi kažu trebamo čak možda i umrijeti dok smo još živi, znači shvatiti, doživjeti to neko neobično iskustvo, suočavanja sa samim sobom, sa svojim izazovima, da umremo dok smo živi, barem na trenutak, kako bismo osvijestili koje su to sve važne stvari u kojima želimo davati svoju energiju i svoje vrijeme. Ne živjeti u sadašnjem trenutku znači zapravo biti zakopan strahom. O tome sam isto već pričala prije i tome se bazira cijela ideologija zone komfora o kojoj ja stalno govorim. Znači, kad nas ne je bilo strah napraviti određene stvari, posebice strah šta će netko reći, kako će okruženje reagirati zapravo na ono što mi radimo, što je drugačije, onda bismo bili opušteniji i mogli smo s povjerenjem i vjerom živjeti dalje. Koliko ste puta u životu mislili, ja ako ovo napravim, ili samo da još ovo prođe pa će mi život biti bolji, samo da se još ova situacija odvije na najbolji mogući način, ili ako ovo preživim mogu sve preživjeti. Ali onda se to preživljavanje dogodi, a mi i dalje živimo zakopani u nekom strahu koji nas paralizira i koji ne možemo spriječiti. Jedna od dobrih metoda koja je također vrlo učinkovita je recimo napisati pismo mladom sebi. Znači, iz perspektive sada, koliko god godina da imate, zamislite da možete napisati pismo mladom sebi, recimo kad ste imali 5 ili 6 godina. I da onda u tom pismu kažete sami sebi, nemoj se brinuti, oko te situacije, to će proći na taj način. Nemoj se brinuti nakon prekida s tim i tim dečkom, to će proći na takav način. Nemoj se brinuti oko izazova, na primjer u školi, to će proći. Nemoj se brinuti kad se budeš udavala. Nemoj da te bude strah kad budeš mijenjao posao, jer to će se dogoditi na ovakav način i tako dalje. Znači, probajte jedan dan, ukoliko uvodite vremena, napisati pismo samima sebi, ali mladima sebi, u kojem ćete si objasniti kako je sve imalo svoju svrhu i svoj razlog u životu. Naravno, kad to pogledate s određene vremenske distance, kako biste se smirili. Jednako tako bi neko buduće vaše biće, odnosno vi budući u budućnosti, mogli napisati sebi pismo za sadašnji trenutak u kojem biste mu rekli nemoj se ni sad brinuti, evo sve će biti super, nakon tog i tog vremena dogodit će se određena stvar i tebi će se sve u životu posložiti. Uvijek se posloži na najbolji mogući način. Možda nekad nekako mi hoćemo, ali uvijek zapravo na način na koji treba. Tako da ukoliko se nekoliko puta dnevno sjetimo život je kratak, moramo umrijeti, bez obzira vjerujete li u reinkarnacijske cikluse ili ne, da govorimo samo o ovom životu, na neki način to vam omogućuje veću dozu motivacije. To vam omogućuje da se ujutro ustajete sa svrhom. To vam zaista omogućuje da na neki način dignete zapravo razinu svijesti oko svega toga što se oko vas događa i da si ne dozvolite da vas maltretiraju sitnice.
To vam na neki način otvara jasniju perspektivu promatranja svega onoga što vam se u životu događa, daje vam jasnoću oko racionalizacije vremena, da ne gubite vrijeme na neke stvari koje možda doista nisu važne i da se ne sekirate, ne nervirate, ne živcirate, da ne trujete svoje tijelo i svoj sustav sa previše stresa kojeg danas i tako imate, pa onda taj dodatni stres koji si sami stvaramo i tako, dakle, ne treba. Znači, ne se sekirati oko sitnica i namotivirati se bila bi odlična stvar. Još jedna od zgodnih stvari koje ljudi rade, to je metoda šalice. Dakle, svako večer prije spavanja da se stavite jednu šalicu pored sebe na noćni ormarić i da sve što se taj dan dogodilo u tu šalicu ulazi. I da vi zapravo navečer prije spavanja, tik prije spavanja, tu šalicu okrenete obrnuto, praznu šalicu, čisto kao simboliku da je do tada vaš život završen. Sve što ste stavili u šalicu, okrećete i to je to. Ujutro, kad se probudite, šalicu opet, znači, okrećete i cijeli dan simbolički ju punite sa svim iskustvima koje ćete imati toga dana. Kad tako nekoliko dana tu šalicu okrećete ga ovako onako, onda osvijestite da sutra možda ne postoji i ako ste se danas posvađali s roditeljima, ako ste rekli djeci nešto ružno, ako se niste ponašali fair prema nekoj osobi ili bilo što drugo se dogodilo što vas pati, tišti i što nije u skladu s vašom pravom prirodom i ponašanjem kojeg vi doista želite imati, onda vas ta šalica asocira na to da joj, danas sam to sve skupa napunio, moram ju okrenuti, a pitanje je hoću li se ja probuditi ujutro. Pitanje je koliko dugo će moj život trajati i hoću li ju moći uopće ujutro okrenuti da ju punim s novim iskustvima. Što ako je današnji taj dan kad okrećem šalicu posljednji dan u mom životu? Bi li danas bila ili bio zadovoljan s time što se dogodilo i da je to sad kraj, da li mogu reći super sam živio, zadovoljan sam sobom, ostavio sam svijet boljim mjestom i to je to. I rest my case. Ili biste jednostavno žalili za brojnim stvarima. Tako da simbolika šalice vam pomaže da dobro promislite što ćete raditi svaki dan, kako ćete se ponašati, jer sutra možda ne postoji. Pa drugi dan da ujutro naravno ćete paziti s čim punite svoju šalicu. Probajte se staviti šalicu pored kreveta, to je jedan vrlo lagan, jednostavan izazov, ništa nije teško, ništa ne košta, svi vjerojatno imate šalice u kući, pa samo nekoliko dana okretanja šalice vas može jako osvijestiti o prolaznosti života, o kratkom vremenu kojeg boravimo ovdje na zemlji i o tome koliko je važno, često se sjetite da ćete umrijeti. To naravno ne znači da morate živjeti baš svaki dan kao da ćete umrijeti, da trebate živjeti na neki delikventan način, da nosite drugima štetu, gledati samo sebe i bez da brinete o svom okruženju i o drugima, jer svi smo na neki način jedno i čineći štetu drugima prije ili kasnije, izravno ili manje izravno činite štetu i sebi. Tako da to nikako nije pravilna opcija. Ne kažem da moramo svaki dan živjeti, činiti, živjeti 100 na sat, ali ponekad je zaista dobro se sjetiti tog dijela da ću jednog dana stvarno umrijeti i da trebamo živjeti život punim plućima. Na taj način kad tako razmišljate, doista se oslobađate straha i mislim da je to razmišljanje o prolaznosti života, naravno ako baš sad ne biti neko to dugoročno stanje, ali ukoliko se u kratkim zapravo nekim sekvencama i trenucima kroz dan sjetite život je prolazan, to nam daje drugačiju perspektivu. Ili ako je neka situacija za koju morate odlučiti nešto bitno, donijeti neku odluku, recite sami sebi, evo ako danas okrenem šalicu, ako sutra možda se više ne dogodi, što bi rekao sam sebi, joj da sam barem to i to napravio. Dakle, želimo eliminirati te stvari za kojima žalimo ili želimo barem minimizirati sve one stvari za kojima žalimo što ih nismo napravili. Jer ljudi na kraju života zapravo ne žele zbog stvari koje su ih napravili. Pogledajte malo, sva istraživanja to pokazuju. Ljudi najviše žale zbog onih stvari koje nisu napravili, a nisu ih napravili jer ih je bilo strah iz ovog ili onog razloga. Pa probajte živjeti život po onoj izreci memento mori, odnosno sjeti se da ćeš umrijeti i onda počnite živjeti iz te perspektive da vam ne bude žao zbog svega onoga što niste napravili jer vas bilo strah. Strah je u vašim glavama, strah je faktor koji vas iznutra ograničava, vi ste ga sami producirali, što je super vijest jer to znači da ga sami možete i eliminirati. Želim vam stvarno da vam ova metoda uspije, da ju koristite, da vam služi i da poboljša vaše živote, da možete hrabro koračati, svjesni da imate samo i uvijek sadašnji trenutak, da sutra možda ne postoji i da si zato učinite život sada,
danas u jednom trenutku kojeg imate najljepšim mogućim što možete. Veliki pozdrav svima!